Dobar dan još jednom, hvala što ste došli. Ova presica se održava povodom Međunarodnog dana borbe protiv korupcije. Obično se tim povodom navodi gdje koja država stoji na ljestvici Transparency Internationala, odnosno koji je njezin indeks percepcije korupcije. Ja ću samo ponoviti da se taj indeks mjeri prema percepciji, dakle u skladu sa nekakvim stručnim procjenama i sa istraživanjima javnog mijenja. A smatram da je u Hrvatskoj korupcija toliko rasprostranjena i prisutna, osobito na najvišoj razini državne vlasti, da se umjesto procjene može egzaktno izmjeriti. A kao mjernu jedinicu predlažem da to bude jedan Plenković. Pri mjerenju bi se uzeli svi ministri iz mandata Andreja Plenkovića koji su otišli zbog neke korupcijske afere i to neovisno o tome je li protiv njih pokrenut kazneni progon, pa bi se, ovisno o težini djela, onaj koji je otuđio najmanje kvalificirao kao jedan Plenković, a kapitalci poput Gabrijele Žalac mogli bi biti, šta ja znam, 5-6 Plenkovića, pa sve do Frane Barbarića koji bi mogao biti negdje na 10 Plenkovića. Članovi Borg skupine, uključujući Martinu Dalić, bili bi negdje na oko 100 Plenkovića, a Pavo Vujnovac, s obzirom da se njegovu korupcijsku upletenost teško može izmjeriti, mogao bi dobiti i nagradu Plenković godine. Nažalost, došli smo do toga da kada govorimo o korupciji možemo se samo šaliti, jer je došlo do potpunog poraza i kolapsa institucija koje bi se protiv korupcije trebale boriti. I nadam se da je ovo zadnja godina u kojoj o ovoj temi govorim na ovakav način, odnosno zadnja godina u kojoj nema rezultata osim poražavajućeg kretanja unatrag. Navest ću samo nekoliko primjera koji pokazuju da je sustav kapitulirao. Za početak tu su izmjene zakona o sprječavanju sukoba interesa kojim su povjerenstvu oduzete ovlasti da uopće utvrđuje što je to sukob interesa, a što nije. Nadalje, USKOK i DORH, koji bi trebali biti perjanice borbe protiv korupcije, do te mjere su kadrovski devastirani da se to otvoreno može nazvati sabotažom ključnih tijela koja više nemaju one temeljne kapacitete za obavljanje zadaća koje su im dane. I za tu sabotažu otvoreno optužujem predsjednika vlade Andreja Plenkovića, ali i čelnike, odnosno čelnice USKOK-a i DORH-a kojima to otužno stanje u njihovim tijelima, stanje u kojem se sustav nalazi, mogu koristiti i koriste kao alibi za svoje vlastite propuste. Naime, čelnice USKOK-a i DORH-a obilježilo je skrivanje predmeta Gabrijele Žalac u ladici i to će biti ono po čemu će se one pamtiti, umjesto da se pamte po nekom rezultatu, po nekom slučaju koji je učinkovito riješen i koji bi onda kao takav mogao služiti kao ogledni primjer drugima. Ali i sam USKOK i DORH kao tijela, neovisno o tome tko je u pojedinom trenutku bio tim tijelima na čelu, ostala su poprilično osramoćena s onim propalnim vještačenjem u slučaju Agrokor. Tu su pokazali da oni pravosudni djelatnici, pravosudni dužnosnici koji bi trebali biti najiskusniji i najvrsniji u poznavanju prava, rade takve očite početničke greške koje su i laicima vidljive i jasne i zna se da se može očekivati da će to potkopati daljnji tijek kaznenog progona. Time su nas djelatnici USKOK-a i DORH-a doveli u sumnju da je cijelo vještačenje KPMG-a posljedica dogovora ispod stola i to između tijela kaznenog progona i vlasti čiji su dužnosnici u korupcijsku aferu upleteni, a nisu procesuirani. Nadalje, USKOK i DORH, ali i sudovi, nisu se proslavili niti u predmetima protiv bivših ministara Tomislava Tolušića, Josipa Aladrovića, Darka Horvata i potpredsjednika vlade Borisa Miloševića, u kojima je obrana tražila da se svih 310 dokaza iz spisa proglasi nezakonitim, o čemu je Županijski sud donio rješenje koje je potom Visoki kazneni sud poništio, jer to rješenje nije bilo dobro obrazloženo. E sad, dok se pravosudna tijela loptaju koje od tih tijela ili od ljudi koji su na tim predmetima radili ne zna obavljati svoj posao, je li to USKOK ili DORH koji ne zna sastaviti optužnicu sa kvalitetnim dokazima, je li to Županijski sud koji ne zna sastaviti obrazloženje ili možda Visoki kazneni sud u tim predmetima manipulira, svi ti predmeti stoje na mjestu, Plenković kupuje vrijeme, a povjerenje građana u pravosuđe se nepovratno gubi.
Očito našem pravosuđu još uvijek nije jasno da korupcijski predmeti najviših dužnosnika, bivših ministara, imaju bitno drugačiji društveno-politički značaj od drugih takozvanih običnih korupcijskih spisa koji nisu pod takvom medijskom i javnom pažnjom. Nakon smjene HDZ-a s vlasti, sva nadležna tijela morat će proći kroz reviziju svoje svrhe, svoje uloge, ali danih ovlasti i svog unutarnjeg ustroja. A za početak čak i Nacionalno vijeće za praćenje provedbe strategije suzbijanja korupcije mora dobiti drugačiji zadatak, dakle zadatak da analizira i otkriva manjkavosti u sustavu i da to tijelo predlaže rješenja, a ne da samo prati provodi li se strategija suzbijanja korupcije koju je osmislila vlada. Naime, trenutnu strategiju suzbijanja korupcije osmislila je vlada HDZ-a, pa svi vidimo kuda to vodi. Imamo sustav u kojem borbe protiv korupcije nema, a vlast je do srži korumpirana.